lijepim riječima i meni isto drago da ćemo surađivati ove godine. Gledao sam te prošle godine i iznimno mi je drago da ću imati prilike raditi s tobom jer si mlad i talentiran, imaš želju da postaneš vrhunski golman, a ja sam tu da ti pomognem i da nastavim i ja starim putem gdje sam stao. Osjećam se super u Celju, ovo je prošlo 2 mjeseca od kako sam došao, ekipa je odlična, mlada, dosta ovako, dosta šala, pošalica, ima slačionice, to je bitno za pozitivan početak ove sezone. Čekuje nas naporna sezona, ali vjerujem u ovu ekipu, zato sam došao ovdje da pobjeđujemo i da dobro ja ekipu radimo. Dakle, i meni isto drago da si ti došao da sarađujemo. Evo već 5. godina kad sam u članskoj ekipi Gorenja i Celja i sarađujem sa stvarno super momcima. Ove godine, eto ta 2 mjeseca priprema, naravno sve počela i sezona. Vidim da si ti isto super dečko, da sarađujemo ekstra, naravno da još nešto naučim na tebe, ti si sprosni i stari, sve to stoji. I nadam se da će ova sezona biti uspješna, još duže nego prošla i da ćemo se lijepo doprinovati šta je naš posao. Šta očekuješ od ove sezone, od Lige prvaka, od Slovenske lige? Vidjeli smo na pripremama da će svaka utakmica u Slovenskoj ligi biti teška i su svi napaljeni protiv Celja jer je to veliki klub, pa me zanima tvoje mišljenje pošto si duže tu, pa da ja budem spreman na to što očekujem. A vidi, što se tiče Slovenske lige, počet ćemo naravno domaćeg prvenstva, to ti je svaka utakmica, moramo ići 100% posebno gostovanje, zato što svaka ekipa, kao što je rekao, protiv nas, znaju protiv koga igraju i znamo koji je teret kad nosiš ovaj grb i koji su sve igrači nosili ovo prije nas i oni naravno će da se dokažu, možda neki od njih doći sutra da bude naš taj igrač i naravno mi idemo na prvo mjesto, idemo da osvojimo kup, a što se tiče Lige prvaka, mi se borimo da uđemo u osminu finala, da svaku utakmicu u kući pokušamo što bolje da odigramo, da pobjedimo, da nekom uzmemo neki bod možda u gostima i to je to. Pa što evo, ja se nadodat samo na Ligu prvaka, to je najjače elitno europsko natjecanje, izvršna prilika da se svi mladi igrači pokažu u najboljem mogućem svjetlu. To je dobra prilika za nas jer su to vrhunski igrači, vrhunski šutevi, da napredujemo, da postanemo još bolji i ja se nadam da će jednom tvoj dros stajati ovdje gore. Ja se nadam da će ovo biti drago.